Stranka Jedino Hrvatska zauzima se za očuvanje samostalnosti i neovisnosti suverene Hrvatske. I zato se kažu protivi članstvu u bilo kakvim vojnim i civilnim zajednicama, pa tako i u Europskoj uniji. Najvažniji razlog jest što novi Lisabonski ugovor jamči građanima članica slobodno naseljavanje i kupovanje nekretnina na području Unije. Doseljeni stranci usto dobivaju pravo na sudjelovanje na lokalnim izborima pod istim uvjetima kao i državljani zemlje u kojoj žive. Stranka Jedino Hrvatska želi to spriječiti. Drugi glavni razlog zašto smo protiv Europske unije je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. U političkom dijelu tog sporazuma vraćaju nas u neojugoslavenske okvire. Ako Brisel i međunarodni faktori ne vide, misle da je uspostavljanje Zapadnog Balkana rješenje problema, a ne vide da stvara nove probleme, mi im tu ne možemo pomoći. Naša je dužnost samo da ne sudjelujemo u tom njihovom. Jedino Hrvatska protivi se i ulasku u NATO. Naravno, protiv smo članstva nakon 900 godina što su stranci, bili smo pod okupacijom, što su nam strane vojske bile komandirale. Bilo da je ova beogradska s Kadijevićem, ova zadnja, bilo austrijski carski generali. Mi smo izborili samostalnost u Domovinskom ratu, izborili smo pravo da sami štitimo svoje prirodna i svoja materijalna bogatstva. I zato služi vojska da od drugih država to štiti. I ne može više našom vojskom zapovijedati stranac, samo predsjednik države i glavni stožer. Na kraju ističu da Hrvatska ne smije dopustiti strane vojne baze na svojem teritoriju i vojne vježbe u našem moru, jer time može samo izazvati bijes terorista, a to bi imalo katastrofalne posljedice za hrvatsko gospodarstvo koje je, uvjereni su, okrenuto turizmu.